Dragi moji, pozdrav svima. U današnjoj epizodi govorim o toksičnim obrascima zbog kojih nemaš 100% povjerenje u sebe u poslu, to jest u izgradnji i vođenju poslova i ljudi. Često čujem kako razni stručnjaci kažu ljudima, ma samo vjeruj u sebe, samo vjeruj u sebe, kao da je to tako jednostavno. Ili kažu, ma promijeni misli, samo promijeni mindset. Ali kad se radi o vjeri u sebe, zapravo kad se radi o većini tema, ali pogotovo kad se radi o vjeri u sebe, to jednostavno ne pali kod većine ljudi, jer da smo mogli imati vjeru u sebe, imali bi ju. I ne radi se samo o tome, eto samo promijeni misli. Često je puno dublje i ja se nadam da ako imaš ovakav problem, ako imaš problem da sumnjaš u sebe, nemaš 100% vjeru u sebe, iako imaš sve moguće kompetencije, stručnost, iskustvo i tako dalje, ali opet se onaj nedostatak vjere u sebe, ona sumnja uvlači kao nekakav nametnik. Poslušaj ovu epizodu, mnoge stvari će ti postati puno jasnije, jer moguće da imaš neki toksični obrazac u podlozi koji te jednostavno konstantno sabotira, crpi ti energiju i unosi tu sumnju konstantno u sve što radiš. Vjera u sebe je preduvjet za uspješno i usklađeno vođenje i sebe i poslova i ljudi, i ne samo to. Vjera u sebe je zapravo preduvjet za ono o čemu ja uvijek pričam, za onaj dobar usklađen život u kojem ti stvarno uživaš, u kojem se ti stvarno osjećaš opušteno, osjećaš onako da živiš dubinski, osjećaš da radiš punim plućima, da se možeš smijati, veseliti od srca, da se veseliš životu, vjeruješ u život. Dakle, živiš život u punom smislu te riječi. Dakle, šta to znači? To znači da se stvarno na dnevnoj bazi osjećaš ispunjeno. Kakve god da ti bile okolnosti, ti imaš taj neki osjećaj ispunjenosti. Može biti i teško i svakako, ali osjećaš se da sve ima svrhu, da te sve nekuda vodi, ali osjećaš da taj život ima smisao i za tebe i za tvoje ljude i za sve što se događa, da ima nekakav dublji smisao. Znači osjećaš se nekako povezano i sa svojim ljudima i sa svojim poslom, znači sa svime što radiš, sve nekako ima smisao i neku povezanost. To znači da smo usklađeni, znači to je onaj osjećaj usklađenosti, kad osjećaš da je sve nekako usklađeno. I kako bi se tako stvarno osjećala u poslu i u životu, ti jednostavno moraš imati vjeru u sebe. Bez vjere u sebe to jednostavno neće ići. I sad zanimljivo je da imam jako puno klijenata, imam klijente koji jako sumnjaju u sebe, znači imaju jako slabu vjeru u sebe, ali su na primjer dogurali jako daleko. Dogurali su doslovno su dogurali, kad kažem dogurali, onda su stvarno gurali i znači s obzirom da su došli jako daleko sa tim manjkom vjere u sebe, dogodio se u jednom trenutku burnout i to je zapravo najčešći razlog zašto se jave za pomoć. Znači dogodio im se burnout, preopterećenost, upali su u nekakav mod preživljavanja, stalni osjećaj anksioznosti, propitkivanja vlastitih odluka, vlastite vrijednosti i jednostavno znači krenu se ponašati na taj način, kontrolirajući način, iscrpljujući način. I šta se dogodi? U biznisu im to stvara problem, jer jednostavno nakon nekog vremena oni postaju usko grlo svog biznisa, bez obzira da li vode svoj biznis ili vode korporativni biznis. Takav način ponašanja, takav način operiranja dovede do toga da postaneš usko grlo tog biznisa. I s vremenom, znači taj biznis koji vodiš postane talac tvoje nesigurnosti. I onda ne samo da trpi taj biznis, nego trpiš ti, mučiš se, trpe svi ljudi koji od tebi ovise, kao možda tvoji zaposleni, kao suradnici, kao klijenti i tako dalje. Jer pazi, kad si lider ili liderica, taj biznis koji vodiš, ta organizacija koju vodiš ili gradiš,
je uvijek zrcalo tvoje psihe. Znači u njemu se uvijek ogleda tvoja psiha, tvoja psihologija i taj zapravo nedostatak vjere u sebe koji ti najčešće jako dobro skrivaš pred drugima ili možda misliš da ga jako dobro skrivaš iza možda nekakve profesionalne i onako fenomenalno ispolirane maske, tebi počne stvarati zaista velike probleme i to onako opipljive, operativne, financijske i druge probleme i posljedice u poslu. Može se dogoditi da projekti propadaju, da ljudi odlaze, tim se raspadne i javljaju se različite druge posljedice u poslu, ali ne samo posljedice u poslu, nego i zdravstvene, emotivne, mentalne, duhovne posljedice u tvom privatnom životu također, jer kao što uvijek govorim, sve je u životu povezano. Znači posao, biznis, sve je to povezano na kraju. Znači to je sve naš život. Kad ljudi obično dođu raditi sa mnom na vjeri u sebe, oni najčešće izvana djeluju jako profesionalno. Znači djeluju ispolirano, onako čak i karizmatično, vrlo kompetentno, jer zaista se i radi o stručnim ljudima. Znači svi ti ljudi su stručni, kompetentni, profesionalci sa velikim iskustvom. Znači jako dobro znaju svoj posao, jako dobro rade svoj posao. Ali to što se vidi izvana je neka vrsta maske, znači oni se osjećaju da je to samo maska, to je maska koja je onako ispolirana, samopouzdana, često i vizionarska, djeluju kao vizionari, lideri i zapravo ta visoko ispolirana liderska maska skriva zapravo često visoko funkcionalnu anksioznost koja se nalazi iznutra. Znači ta maska skriva ogromnu nesigurnost, preispitivanje, traženje sigurnosti na neki način izvana u drugim ljudima, traženje dozvola od drugih ljudi za velike odluke ili od cijelog tima, traže dozvolu od ljudi kojima vjeruju da donesu određenu odluku ili na neki način outsourcaju svoje samopouzdanje od drugih ljudi. Znači posuđuju samopouzdanje od drugih ljudi, pitaju ih za mišljenje, jesam li donijela dobru odluku. I ponekad zapravo iznutra oni meni znaju reći da znači izvana izgledaju tako super ispolirani profesionalci, a iznutra se osjećaju kao da su u kaosu. Znači izvana izgledaju fenomenalno, a znaju mi reći a iznutra osjećam doslovno horor. Naprimjer, jedan moj klijent koji je došao kod mene na coaching, on nikako nije mogao donijeti odluku sam, nego je za svaku odluku trebao konsenzus cijelog tima. Znači on bi sazvao cijeli tim i držao bi ih dok se svi ne slože. I šta se onda događalo? Znači to je vodilo u ogromna kašnjenja, propali su im projekti, ljudi su bili iziritirani, jer ljudi trebaju sigurnog lidera. Znači ti kad si lider, ti moraš stvarati sigurno okruženje za sebe i za svoje ljude, stvoriti njima sigurno okruženje u kojem se oni osjećaju sigurno. Ako toga nema, ljudi se osjećaju nesigurno, stvori se jako loš vibe i ljudi odlaze, zato što ljudi uvijek traže sigurnost i lider mora osigurati sigurnost svojim ljudima. Lider mora biti izvor sigurnosti za druge ljude, a to ne možeš ako nemaš sigurnost unutar sebe. Znači ti kao lider kreiraš sigurnost iznutra i onda preljevaš tu sigurnost na svoje ljude. To je poanta leadershipa. Kad se vrijeme u poslu zbog nedostatka vjere u sebe kod lidera trati na nekakve beskonačne konzultacije, na sastanke, ne samo da se tu gubi novac, nego izgubi se i momentum i tako se ne pobjeđuje u tržišnim utakmicama i dugoročno se na taj način u biznisu gubi. Znači, biznis ne samo da gubi sad trenutno novac jer smo ono potratili vrijeme, nego biznis gubi oštrinu zato što je lider usko grlo. Znači,
kad čovjek nema vjere u sebe, on zapravo ne može imati ni vjere u druge ljude. I šta se događa? Takav lider koji nema vjere u sebe, koji nema vjere u druge ljude, on nesvjesno projicira svoju nesigurnost na druge ljude i onda obično sve mora proći kroz njegove ili njene ruke i šta to dovede do usporavanja, dovede do paralize posla. Znači kad lider ili liderica s manjkom vjere u sebe konačno donese tu odluku, jel, kad se svi slože i dobije sva moguća odobrenja i konačno donese tu odluku i sad šta se onda događa? Sad ovo je još onako sloj dublje, umjesto da sad može proslaviti, može se opustiti, ok, imamo odluku, imamo dogovor, tek onda nastupi prava agonija, onda krene preispitivanje, pa jesam li dobro odlučila, jesam li trebala drugačije, šta ako sam pogriješila, što će klijenti misliti, šta će misliti suradnici, i ti u takvim trenucima trošiš 80% svoje energije na tu neku prošlu odluku koja je znači prošlo vrijeme, jel, donešena je, to, idemo dalje. Ne, znači ti na to, ti stavljaš fokus na to nešto što je prošlo, umjesto da radiš strategiju za pobjedu, za osvajanje tržišta i tako dalje, za svoj biznis u budućnosti. Znači umjesto da radiš biznis u budućnosti, ti tratiš svoje vrijeme na ono što je zapravo davno završeno. Takav život pod takvom maskom uvijek ima rok trajanja zato što je obilježen strahom, znači izvire nekako iz straha. I znači s obzirom da svi misle da ti kad se tako ponašaš, jel, da ti imaš vjere u sebe, a ti si s druge strane, i to samo ti znaš, ti si u stalnom strahu da će neko vidjeti šta se nalazi iza fasade, jer ta tvoja fasada može izgledati i kao hiperproduktivnost, može izgledati kao stalna zaposlenost, kao savršena kontrola, često se radi o radoholizmu, znači tu se ljudi razviju tu neku vrstu šarma, pa kao pa da, on je takav kaotičan, ali znači sve to krije te različite toksične obrasce. Sad ću navesti samo neke od njih, pa vidim možda prepoznaš nešto kod sebe. Znači, na primjer, može se javiti, osoba može razviti hiperneovisnost. Znači onda osoba djeluje kao da ne ovisi o nikome. Znači sve može, ali zapravo krije jednu sjenu dubokog nepovjerenja u ljude i u život. I tu zapravo nema popuštanja kontrole. Znači nikad neće popustiti kontrolu, nego stalni strah. Znači stalni strah na neki način iz pozadine vodi taj show i imaš onako visok kortizol, u modu si preživljavanja, stalno sve moraš kontrolirati da preživiš, jel? Ili recimo može se javiti onaj obrazac takozvane produktivne prokrastinacije u kojoj ti možda stalno radiš, ali zapravo tim radom zapravo bježiš od suočavanja sa sobom i rad zapravo koristiš kao neku vrstu analgetika. Znači i moraš kreirati stalno neku dramu, stalno su neki problemi da izbjegneš zapravo donošenje onih stvarno bitnih odluka. Znači stalno je nešto kao drugo preče, samo tako da ne doneseš onu odluku koja je stvarno bitna i koja će stvarno donijeti rast u biznisu, ali će donijeti ne samo rast u biznisu, nego donosi i rizik od neuspjeha kojeg se jako, jako bojiš, znači kojeg moraš, kojeg si sebe, za koji si isprogramirana da pod svaku cijenu izbjegneš, i zato zapravo ne donosiš odluke i zato imaš ta ponašanja kao nemam vjere u sebe, ne mogu to jer nemam vjere u sebe. I sad to je jako zanimljivo da znači ta fasada koju osoba osmisli za sebe, jel, ta maska često krije, znači to vidim u većini slučajeva, da ta maska zapravo krije jedno emotivno nezrelo dijete koje zapravo nema povjerenja u sebe zato što kao dijete nikad nije smjelo napraviti grešku. Zato što su se greške jako skupo plaćale, možda ispiranjem mozga satima ili danima ili nekakvim različitim oblicima neke vrste torture od strane dominantnog roditelja. I onda
šta se dogodi? Znači ti si sad odrasla osoba si sa ogromnim potencijalom, imaš velik potencijal za uspjeh, inteligentna si, imaš čak i neka specifična znanja, imaš specifično iskustvo koje ono doslovno u današnjim uvjetima vrijedi možda milijune, jer radim s takvim klijentima. Znači ima specifično znanje koje doslovno vrijedi milijune, ali znači on sjedi negdje u svom ofisu i umjesto da to stavi u funkciju, da ono krene, da napravi proizvod, da zaradi, da proda to, on sjedi u nekom ofisu i onako perfekcionistički to polira, jer nema vjere u sebe, boji se to plasirati, pa se uvodi u analizu, paralizu, koristi druge ljude kao neko opravdanje za svoje odluke, želi da mu drugi to sve odobre, pa onda ima neku super ideju koja započinje projekt i onda uključi u to hrpu nekakvih ljudi koji mu zapravo nisu potrebni, ali da bi se osjećao sigurnije on uvuče u to hrpu nekih ljudi i onda sve njih koristi. Šta se zapravo događa? Sve te ljude koristi kao nekakvu vrstu ljudskog štita da sebe zaštiti od konstantnog osjećaja krivnje. Jer znači u podlozi ispod svega toga i obično to sam primijetila u radu s klijentima, ljudi koji nemaju vjere u sebe, koji kažu nemam vjere u sebe, sumnjam u svoje odluke, sumnjam u sebe, sumnjam u svoje kompetencije, iako su svi će reći i super kompetentni i stručni, i iskusni i tako dalje. Znači svima je zajednički taj osjećaj krivnje, znači jedan podsvjesni osjećaj krivnje, znači osjećaj krivnje koji nikad ne prestaje, s kojim se doslovno budiš i s kojim ideš spavati. I taj podsvjesni osjećaj krivnje postao je operativni sustav osobe koja nema vjere u sebe. Znači malo se, znači ako ovo slušaš vjerojatno imaš ovaj problem, poslušaj malo, pogledaj možeš li osvijestiti kod sebe taj konstantni osjećaj krivnje. Znači kad imaš vjeru u sebe, kad imaš jedno zdravo samopouzdanje, onda osjećaš krivnju samo kad napraviš nešto pogrešno ili povrijediš nekoga namjerno. Znači kad namjerno napraviš nešto, onda osjetiš krivnju, ali da, namjerno sam to napravila, sad mi je krivo. A kad si osoba bez vjere u sebe, onda živiš u nekoj vrsti egzistencijalne krivnje. Znači imaš krivnju doslovno jer postojiš, znači s tim se probudiš. Imaš krivnju zato što zauzimaš prostor negdje i čak i kad uspiješ i onda imaš osjećaj krivnje jer ti se javi onaj glas, ma ja ovo ne zaslužujem, ma ja sam samo imala sreće, pa nije ni fair da ja imam sreće, a oni da nemaju i tako dalje. Znači to je jedan glas koji imaš u sebi i taj glas je zapravo internalizirani glas dominantnog roditelja koji ti konstantno zapravo prijeti kaznom ako pogriješiš, ako napraviš grešku, ako ne napraviš sve savršeno, ako nije sve 100% točno. I znači taj glas je postao taj obrazac, taj glas zapravo je izvor tog toksičnog obrazca i taj obrazac se onda preslikava na sve, ti to projiciraš na ljude, na suradnike, na klijente, na tržište cijelo, na sve, da ne govorimo o privatnom životu, sad govorimo o poslu, ali znači naravno i na sve odnose u privatnom životu. I znači šta je tu potrebno napraviti ako se prepoznaješ u ovome, ako imaš tu konstantnu egzistencijalnu krivnju, moraš razdvojiti krivnju od odgovornosti. To je jako bitna stvar i to je nešto na čemu možeš, znači ovo su sve jako duboke stvari i ja ovo prolazim s klijentima kroz duboke procese, ovo se sve može riješiti, sve se može, ponekad klijenti doslovno u par sesija preokrenu svoj cijeli život i riješi se toga, nekad je potrebno duže, ali se sve može riješiti. A sad kako si sama možeš pomoći tako da razdvojiš krivnju od odgovornosti? Znači kriv si ili kriva si kad namjerno nekoga povrijediš,
A za odluke u biznisu imaš odgovornost. Znači za odluke u biznisu nisi kriva, nego imaš odgovornost i kao lider ili liderica ti moraš preuzimati odgovornost. Moraš kreirati, kultivirati sigurnost unutar sebe. Ok, i moraš vjerovati sebi. Ne samo onda kad se drugi slažu s tobom i kad imaš konsenzus cijelog tima, kad su se svi složili, kad svi klimaju glavom to je to, u pravu si, svi te validiraju, nego moraš još više vjerovati sebi u onim trenucima kad nitko ne vjeruje u tebe. Tako lider operira, ok. A ako želiš napraviti nekakav ogroman posao, nekakav nekonvencionalno velik rezultat, u tom slučaju ne samo da moraš vjerovati u sebe i u svoj život, nego u tom slučaju, to je nešto što ja radim sa svojim klijentima, imamo procese za to. U tom slučaju kad želiš postići taj ogromni rezultat, nekonvencionalni rezultat, ti moraš imati nešto što ja zovem psihopatska vjera u sebe. Znači to je vjera u sebe koja sve nadilazi. Znači s takvom vjerom ti ideš, ti znaš svoj cilj, ti znaš šta ti želiš, ti ideš po to, a svijet se doslovno presloži da te podrži. Ok, ja ću te sad pozvat za kraj da provjeriš sama sa sobom što ti želiš, što ti zaista želiš onako iz sebe. Ne šta želi taj glas dominantnog roditelja unutar tebe ili kogod, nego što ti zaista želiš iz svoje vlastite usklađenosti, što želiš u svom poslu i u svom životu i čekiraj se. Znači čekiraj svoju vjeru vezanu za te svoje želje i ciljeve. Koliko ti vjeruješ da to možeš postići? Sumnjaš li? Koliko vjeruješ da to možeš postići? Jer pazi, koliko vjeruješ, toliko ćeš daleko stići. Ne možeš stići dalje od svoje vjere. Ok, evo, neka ti ovo posluži. Ja se zaista nadam da će ti ovo donijeti puno jasnoće u život, da će ti poslužiti, da ćeš uspjeti razdvojiti u svom životu osjećaj krivnje od osjećaja odgovornosti. To bi ti već trebalo donijeti neku vrstu olakšanja. Naravno, ako želiš rad sa mnom, imaš u opisu podcasta načine na koje možeš raditi sa mnom, na koje me možeš kontaktirati, a za sve ostalo čujemo se sljedeći tjedan. Pozdrav!